Postoji trenutak u životu gotovo svakog muškarca kada se zapita nešto vrlo jednostavno, ali duboko zbunjujuće. Je li ona stvarno zainteresirana za mene ili samo ljubazna? I zanimljivo je koliko se često taj odgovor ne traži u pravom smjeru. Muškarci analiziraju poruke, ton glasa, emotikone, učestalost javljanja. Pokušavaju čitati između redaka, a pritom propuštaju ono najvažnije. Jer kada žena želi pravu intimnost, a ne površni kontakt ili prolaznu pažnju, ona rijetko to pokazuje izravno. Ne zato što ne zna što želi, nego zato što se ženska želja najčešće izražava suptilno, psihološki i kroz ponašanje, a ne kroz otvorene izjave. Malo ljudi o ovome govori jasno, ali postoji obrazac koji se ponavlja iznova i iznova. Žena koja želi biti bliska s muškarcem, emocionalno, mentalno i fizički, gotovo uvijek postavlja dva vrlo određena pitanja. Ta pitanja na prvi pogled djeluju bezazleno, čak svakodnevno. Ali iza njih stoji duboka procjena. Procjena tvoje stabilnosti, tvoje prisutnosti i tvoje sposobnosti da budeš siguran oslonac. Ako znaš prepoznati ta pitanja, prestaješ nagađati. Prestaješ se pitati gdje stojiš. Počinješ razumjeti. Dobrodošao na Zdrav život. Prostor u kojem otvoreno, mirno i bez senzacionalizma govorimo o odnosima, psihologiji i zdravoj muškosti. Ovdje ne učimo manipulaciju, ne nudimo trikove i ne potičemo igre moći. Govorimo o razumijevanju sebe i drugih, jer samo iz tog mjesta mogu nastati stabilni, zreli i ispunjavajući odnosi. Ova tema danas je važnija nego ikad. Mnogi muškarci osjećaju nesigurnost u odnosima, ne zato što nisu vrijedni, nego zato što nikada nisu naučili kako ženska komunikacija zaista funkcionira. Možda si i ti već doživio situaciju u kojoj si kasnije shvatio da je interes postojao, ali si ga tada pogrešno protumačio. Ili suprotno, mislio si da postoji nešto više, a zapravo je nedostajala prava emocionalna povezanost. Prije nego nastavimo, pretplati se na Zdrav život i napiši u komentarima. Jesi li se ikada našao u situaciji da nisi znao želi li žena više od razgovora? Tvoje iskustvo pomaže nam stvarati sadržaj koji stvarno odgovara stvarnim ljudima. Sada krenimo korak po korak, mirno i jasno, u razumijevanje onoga što ta dva pitanja zaista znače. I zašto ih žena postavlja samo onda kada postoji stvarna želja za intimnošću? Ako želiš istinski razumjeti ženski interes, prvo moraš napustiti jednu vrlo raširenu, ali pogrešnu pretpostavku. Ideju da se želja uvijek izražava jasno, glasno i nedvosmisleno. Muški često funkcionira linearno. Sviđa mi se, kažem, ne sviđa mi se, povlačim se. Kod većine žena proces je drugačiji. Ne zato što žele komplicirati stvari, nego zato što je njihova percepcija intimnosti povezana s emocionalnom sigurnošću, a ne s brzom deklaracijom želje. Žena rijetko ide ravno prema cilju, jer prije toga mora osjetiti tlo pod nogama. Mora znati gdje stoji, kako se osjeća u tvojoj blizini i kakvu verziju sebe doživljava kada je s tobom. Ženski interes zato rijetko dolazi u obliku rečenice poput sviđaš mi se, želim biti bliska s tobom. Umjesto toga, dolazi kao niz malih signala, pitanja, opažanja i emocionalnih pomaka. To nije slabost komunikacije, to je drugačiji komunikacijski jezik. I muškarci koji taj jezik ne razumiju često žive u stalnoj sumnji. Ili propuštaju prilike, ili se izlažu odbijanju koje se moglo izbjeći jednostavnim razumijevanjem konteksta. Za većinu žena, intimnost ne počinje tijelom. Ona počinje osjećajem sigurnosti. Sigurnosti da neće biti požurena. Sigurnosti da neće biti pogrešno shvaćena. Sigurnosti da njezina prisutnost neće odmah stvoriti očekivanja koja još nije spremna ispuniti. Upravo zato žena najprije promatra. Gleda kako govoriš o sebi. Kako govoriš o drugima? Kako reagiraš kada stvari ne idu po planu? Kako se odnosiš prema vlastitom vremenu, energiji i granicama? Sve to čini dio nesvjesne procjene. Je li ovaj muškarac netko uz koga se mogu opustiti ili netko uz koga moram biti na oprezu? Mnogi muškarci pogrešno tumače ovu fazu promatranja kao nezainteresiranost, ali istina je često suprotna. Kada žena postavlja pitanja, kada se vraća istim temama, kada pokazuje interes za tvoj unutarnji svijet, ona ne traži informacije radi znatiželje. Ona traži osjećaj. Želi vidjeti jesi li emocionalno stabilan, prisutan i svjestan sebe. Želi osjetiti može li s tobom biti svoja, bez da mora igrati ulogu ili se prilagođavati. Zato ženski interes često dolazi kroz brigu, a ne kroz otvoreni flert.
Kroz pažnju prema tvom raspoloženju, umoru, obavezama. Kroz pitanja koja na prvi pogled djeluju banalno, ali nose emocionalnu težinu. Kada žena pita kako si, ali ostaje prisutna u odgovoru. Kada se sjeti nečega što si spomenuo ranije. Kada primijeti promjenu u tvom ponašanju, to su znakovi koji govore više od komplimenata. Jer kompliment se može dati svakome. Pažnja se daje samo onome tko je važan. Važno je razumjeti i još jednu stvar. Žene vrlo rijetko riskiraju izravno pokazivanje interesa dok ne osjete barem minimalnu razinu sigurnosti s druge strane. Izravno priznanje želje za njih često znači izlaganje emocionalnom riziku. A taj rizik neće preuzeti ako osjete da je muškarac nesiguran, nedosljedan ili gladan potvrde. Paradoksalno, upravo muškarci koji najviše traže jasne signale, često svojim ponašanjem stvaraju pritisak koji te signale blokira. Još jedna česta pogreška je vjerovanje da se interes mjeri intenzitetom. Poruke, pozivi, brzina odgovora. Ali ženski interes se češće mjeri kvalitetom prisutnosti, a ne kvantitetom kontakta. Žena može slati malo poruka, ali kada razgovara s tobom, ona je tu. Sluša. Postavlja pitanja koja idu dublje. Vraća se na teme koje otkrivaju tvoj karakter, tvoje vrijednosti, tvoj odnos prema životu. To je interes koji se gradi, a ne interes koji se troši brzo i glasno. U toj dinamici žena vrlo često koristi pitanja kao način stvaranja prostora. Pitanja su za nju siguran most između distance i bliskosti. Kroz pitanja ona može procijeniti, a da se ne izloži previše. Može se približiti, a da još uvijek ima mogućnost povlačenja ako osjeti nelagodu. To je razlog zašto su ta dva ključna pitanja toliko važna, jer ona dolaze tek onda kada interes već postoji. Problem nastaje kada muškarac na ta pitanja reagira iz nesigurnosti. Počne se opravdavati. Počne objašnjavati svoj život, svoje obaveze, svoje slabosti, kao da mora dokazati vrijednost. Time nesvjesno šalje poruku da nije siguran u sebe. A žena tada ne gubi interes zato što nešto nije u redu s njim, nego zato što se prostor koji je trebao biti siguran pretvara u prostor emocionalne napetosti. Zrela muška prisutnost u ovoj fazi ne znači hladnoću niti distancu. Znači smirenost. Znači odgovor bez žurbe. Znači svijest o sebi i svom životu. Žena ne traži savršenstvo. Traži stabilnost. Traži osjećaj da muškarac stoji čvrsto u vlastitom svijetu i da je njezina prisutnost dodatak, a ne rješenje. Zato je važno zapamtiti. Ženski interes rijetko dolazi direktno, jer nije usmjeren samo na cilj, nego na proces. On se gradi kroz osjećaj, kroz atmosferu, kroz emocionalni ritam. I kada jednom razumiješ taj ritam, prestaješ se pitati što ona misli. Počinješ osjećati gdje se nalazi odnos, bez potrebe za pritiskom, analizom ili strahom od pogrešnog koraka. U sljedećem poglavlju učit ćemo dublje u psihološku pozadinu ta dva ključna pitanja. Zašto su baš ona važna, što žena njima zapravo provjerava i kako ih prepoznati u stvarnom razgovoru, bez da išta forsiraš. U trenutku kada žena počne osjećati stvarni interes, njezina pažnja se sužava. Ona više ne promatra sve jednako, više ne postavlja ista pitanja svima. Njezina znatiželja postaje selektivna. I upravo tu se pojavljuju dva pitanja koja se ponavljaju u gotovo svim situacijama u kojima postoji želja za intimnošću. Ta pitanja rijetko zvuče dramatično. Rijetko nose romantičnu težinu. Ali psihološki gledano, ona su ključna vrata prema bliskosti. Prvo važno pitanje gotovo uvijek je povezano s tvojim vremenom. Može zvučati vrlo jednostavno. Jesi li danas imao puno obaveza? Kako izgleda tvoj dan? Imaš li uopće vremena za sebe? Na površini to izgleda kao običan razgovor. Ali u pozadini se događa nešto drugo. Žena ne pita zato što želi znati tvoj raspored. Ona pita zato što želi osjetiti kakav je tvoj odnos prema vlastitom životu. Vrijeme je za ženu simbol stabilnosti. Ako muškarac nema kontrolu nad svojim vremenom, često nema ni kontrolu nad emocijama, prioritetima, ni granicama. Žena kroz ovo pitanje promatra jesi li stalno preopterećen, izgubljen u obavezama, u kaosu koji te nadilazi, ili si netko tko zna stati, rasporediti energiju i biti prisutan. Ne traži savršeno organiziran život. Traži svjesnost. Traži osjećaj da u tvom svijetu postoji mjesto i za nju, ali bez očaja i potrebe. Muškarci često ovdje griješe jer misle da moraju impresionirati. Počinju nabrajati koliko su zauzeti, koliko rade, koliko imaju odgovornosti. Vjeruju da time pokazuju vrijednost. Ali ženski to često čita drugačije.
Previše naglašena zauzetost ne šalje poruku snage, nego poruku emocionalne nedostupnosti. A žena koja želi intimnost ne traži muškarca koji je stalno odsutan. Traži muškarca koji je prisutan kada je tu. Drugo ključno pitanje gotovo uvijek je povezano s tvojim unutarnjim stanjem. Pojavljuje se u oblicima poput jesi li dobro? Kako se stvarno osjećaš? Djeluješ umorno, je li sve u redu? Ovo pitanje nije formalnost, ono je emocionalni test. Žena želi vidjeti jesi li povezan sa sobom. Jesi li sposoban prepoznati i imenovati svoje stanje bez bježanja, bez glume snage, bez zatvaranja. Za ženu, muškarac koji ne poznaje svoje emocionalno stanje predstavlja nesiguran teren. Ne zato što emocije plaše, nego zato što neprepoznate emocije stvaraju nestabilnost. Ako muškarac uvijek kaže da je dobro, ali njegovo ponašanje govori suprotno, žena osjeća nesklad. A nesklad je neprijatelj intimnosti. Važno je razumjeti. Žena ne traži da se izložiš ili ispovjedaš. Ne traži slabost. Traži autentičnost. Želi vidjeti jesi li sposoban biti iskren bez dramatiziranja. Smiren odgovor koji pokazuje svjesnost, poput priznanja umora, potrebe za mirom ili zadovoljstva, često gradi više povjerenja nego bilo kakva priča o snazi. Ova dva pitanja zajedno čine emocionalni okvir. Prvo ispituje tvoj životni prostor. Drugo ispituje tvoj unutarnji prostor. Kada su oba stabilna, žena se osjeća sigurnije da se približi. Kada su oba kaotična, ona se instinktivno povlači, često bez da ikada jasno kaže zašto. Mnogi muškarci pogrešno misle da žena testira namjerno, da postoji skrivena igra. U stvarnosti, ovo nije strategija, nego instinkt. Ženski mozak stalno traži signale sigurnosti. I kada osjeti da muškarac zna gdje stoji, kako se osjeća i kamo ide, interes se produbljuje gotovo prirodno. Postoji još jedna važna dimenzija ovih pitanja. Ritam. Žena ih ne postavlja odmah. Pojavljuju se tek kada već postoji emocionalna iskra. Zato je pogrešno pokušavati ih izazvati ili glumiti odgovore. Ako pokušavaš izgledati ispravno, a ne stvarno prisutno, žena to osjeti. Intimnost ne raste iz savršenih odgovora, nego iz usklađenosti između riječi i energije. Čest mit koji ovdje treba razbiti jest uvjerenje da žene žele stalnu dostupnost. U stvarnosti, žele emocionalnu dostupnost, ne stalnu prisutnost. Muškarac koji ima svoj život, ali zna otvoriti prostor za povezanost, djeluje privlačnije od muškarca koji se stalno prilagođava i gubi vlastiti centar. Još jedan mit je da žene žele sigurne muškarce u smislu predvidljivosti. Ne. Žene žele stabilne muškarce, one koji mogu biti fleksibilni bez gubitka identiteta. Upravo ta stabilnost se očituje u načinu na koji govoriš o svom vremenu i svom unutarnjem stanju. Kada muškarac na ova pitanja odgovara smireno, bez opravdavanja i bez potrebe da se dokaže, on nesvjesno šalje poruku. Znam tko sam. Dobro mi je u vlastitom životu. I mogu biti prisutan s tobom bez gubitka sebe. To je poruka koja otvara vrata intimnosti. Suprotno tome, kada muškarac reagira defenzivno, zbunjeno ili previše prilagodljivo, žena osjeća da mora preuzeti emocionalno vodstvo. A u tom trenutku interes se često pretvara u distancu ili prijateljstvo. Zato ova dva pitanja nisu test u klasičnom smislu. Ona su poziv. Poziv da pokažeš kako živiš, kako osjećaš i koliko si usklađen sa sobom. Žena koja ih postavlja već osjeća nešto. Ona samo želi potvrdu da se tom osjećaju može prepustiti bez rizika. U sljedećem poglavlju govorit ćemo o konkretnim odgovorima i ponašanjima koja jačaju tu sigurnost, kako reagirati prirodno, kako izbjeći najčešće pogreške i kako razviti emocionalno vodstvo koje ne dolazi iz kontrole, nego iz unutarnje stabilnosti. Kada žena postavi ta dva pitanja, o tvom vremenu i o tvom unutarnjem stanju, ona ti ne daje zadatak da nešto dokažeš. Ona ti daje priliku. Priliku da pokažeš kako stojiš u svom životu, kako se odnosiš prema sebi i koliko si sposoban biti emocionalno prisutan bez gubitka vlastitog centra. Upravo u ovom trenutku mnogi muškarci naprave istu pogrešku. Počnu se ponašati kao da su na ispitu, kao da postoji točan odgovor koji će ih provesti ili srušiti. No intimnost ne funkcionira tako. Ona ne raste iz savršenih rečenica, nego iz unutarnje usklađenosti između onoga što govoriš, kako to govoriš i kako se osjećaš dok to govoriš. Najvažnije što trebaš razumjeti
jest da žena kroz tvoje odgovore ne sluša samo sadržaj. Ona sluša ton, ritam, sigurnost. Sluša jesi li u miru sa sobom ili u napetosti. Zato je prvi korak uvijek isti. Usporiti. Muškarac koji odgovara smireno, bez žurbe i bez opravdavanja, već time šalje snažnu poruku stabilnosti. Ne moraš imati savršeno organiziran život. Ne moraš uvijek biti dobro. Ono što žena traži jest da si svjestan sebe i da ne bježiš od vlastite stvarnosti. Kada govoriš o svom vremenu, važno je pokazati da imaš život, ali i granice. To ne znači da trebaš isticati zauzetost kao trofej. Prečesto muškarci vjeruju da će zvučati vrijednije ako pokažu koliko su iscrpljeni, koliko rade, koliko su traženi. Ali iz perspektive ženske psihologije to često šalje poruku da u tom životu nema prostora za bliskost. Mnogo je snažnije pokazati da znaš rasporediti energiju, da znaš reći ne, da znaš uzeti vrijeme za sebe. Time pokazuješ da bi, ako se odnos razvije, mogao stvoriti prostor i za nju, bez pritiska i bez žrtvovanja sebe. Slično vrijedi i za drugo pitanje, ono o tome kako se osjećaš. Ovdje se ne traži emocionalno razotkrivanje, ali se traži iskrenost bez drame. Muškarac koji može mirno reći da je umoran, da mu treba mir, ili da se osjeća dobro u svom ritmu, djeluje stabilnije od onoga koji uvijek glumi snagu ili se zatvara iza fraze sve je u redu. Žena ne traži savršenog muškarca. Traži muškarca koji poznaje svoje stanje i ne boji se biti autentičan. Jedna od ključnih pogrešaka u ovoj fazi je pretjerano prilagođavanje. Muškarac osjeti da postoji interes i tada nesvjesno počne mijenjati svoje ponašanje kako bi ga zadržao. Postaje previše dostupan, previše objašnjava, previše pita. Time gubi ono što je u početku bilo privlačno. Unutarnju stabilnost. Intimnost ne raste kada se odrekneš sebe. Raste kada ostaneš svoj, ali otvoren. Važno je razumjeti i da ženski interes ne traži stalnu potvrdu. Ako osjetiš da žena postavlja ta pitanja, interes već postoji. Tvoj zadatak nije da ga pojačavaš pritiskom, nego da ga ne ugasiš nesigurnošću. Smirenost, dosljednost i prirodnost su ovdje važniji od bilo kakve strategije. Žena želi osjetiti da si ti netko tko može nositi vlastiti život, a ne netko tko će se u odnosu izgubiti ili tražiti da ga ona stabilizira. Još jedan važan element u izgradnji intimnosti je emocionalno vodstvo. To ne znači dominaciju niti kontrolu. Znači sposobnost da ostaneš stabilan čak i kada ne znaš točno kamo odnos ide. Muškarac koji može biti prisutan bez potrebe da odmah definira, pritisne ili ubrza, stvara prostor u kojem se žena može opustiti. A opuštenost je preduvjet želje. Kada žena osjeti da ne mora stalno razmišljati, procjenjivati ili se braniti, njezin interes se produbljuje gotovo prirodno. U praksi, to znači da ne moraš stalno analizirati svaki njezin znak. Ako ona postavlja pitanja, ako se vraća razgovoru, ako pokazuje pažnju prema tvom unutarnjem svijetu, to je već odgovor. Umjesto da tražiš dodatne dokaze, važno je da se zapitaš: kako se ja ponašam u tom prostoru? Jesam li miran? Jesam li svoj? Jesam li prisutan? Ili stalno u glavi? Upravo tu mnogi muškarci izgube kontakt s trenutkom. Intimnost se gradi i kroz male, ali dosljedne signale. Način na koji slušaš. Način na koji pamtiš detalje. Način na koji poštuješ njezino vrijeme jednako kao svoje. Sve to govori više od velikih gesta. Žena koja želi bliskost promatra kako se odnosiš prema svakodnevnim stvarima, jer iz toga zaključuje kako bi se odnosio prema njoj u dubljem odnosu. Na kraju važno je reći i ovo: ne postoji garancija. Čak i kada učiniš sve ispravno, odnos se možda neće razviti. I to je u redu. Zrela muškost ne traži kontrolu nad ishodom. Ona traži integritet u procesu. Ako si bio prisutan, iskren i stabilan, bez glume i bez pritiska, tada si već učinio ono što je u tvojoj moći. Sve ostalo pripada dinamici između dvoje ljudi. Žena koja želi intimnost s tobom ne traži savršenog muškarca, nego sigurnog muškarca. Sigurnog u sebe, u svoje granice i u svoju vrijednost. Kada to jesi, ta dva pitanja prestaju biti zagonetka. Ona postaju prirodan dio razgovora. Razgovora koji se, korak po korak, može pretvoriti u nešto dublje, stabilnije i istinski povezano. Upravo tu se rađa prava intimnost. Ne iz riječi koje pokušavaju impresionirati, nego iz prisutnosti koja dopušta bliskost bez straha.
Na kraju svega važno je vratiti se jednoj jednostavnoj, ali često zaboravljenoj istini. Ženska želja za intimnošću rijetko dolazi kroz velike geste ili jasne izjave. Ona dolazi tiho, kroz pitanja, kroz pažnju, kroz interes za tvoj unutarnji i vanjski svijet. Kada žena postavlja pitanja o tvom vremenu i o tome kako se osjećaš, ona ne traži savršene odgovore. Ona traži osjećaj sigurnosti, dosljednosti i prisutnosti. Razumjeti to znači prestati nagađati i početi slušati dublje. Kroz ovaj video govorili smo o nečemu što mnogi muškarci osjećaju, ali rijetko znaju jasno objasniti. Govorili smo o tome zašto ženski interes nije uvijek direktan, što stoji iza ta dva ključna pitanja i kako se ponašati kada se ona pojave. Sve to ne služi da bi se netko osvojio, nego da bi se odnosi gradili zdravije, mirnije i s više međusobnog poštovanja. Intimnost nije igra moći. Ona je proces povjerenja. Važno je zapamtiti da se prava povezanost ne stvara forsiranjem, analiziranjem ili stalnim dokazivanjem vlastite vrijednosti. Ona se stvara kada muškarac stoji stabilno u svom životu, poznaje svoje granice i ne boji se biti autentičan. Takva prisutnost ne privlači samo žene. Ona donosi više mira, samopouzdanja i jasnoće u svim odnosima. Briga o emocionalnom zdravlju nije slabost. To je temelj zrele muškosti. Ako iz ovog sadržaja poneseš samo jednu poruku, neka to bude ova. Ne moraš se truditi biti netko drugi da bi bio vrijedan bliskosti. Dovoljno je da budeš prisutan, svjestan sebe i otvoren za stvarni kontakt. Kada to jesi, signali postaju jasniji, a odnosi prirodniji. Hvala ti što si proveo vrijeme s nama na zdrav život. Ako ti je ovaj video pomogao ili te potaknuo na razmišljanje, pretplati se na kanal, ostavi komentar i podijeli ga s prijateljima ili članovima obitelji kojima bi ova tema mogla koristiti. U zdrav životu, tvoja emocionalna i životna ravnoteža uvijek su nam prioritet.